studija! Snima se film za djecu Gen 4. Predstavljamo vam riječ za život. Jednu riječ koja grli cijeli svijet. Evo Marije koja je saznala od anđela da je njezina rođakinja Elizabeta očekuje dijete. Odlučila je posjetiti ju iako je to bilo dugo i naporno putovanje. Kad je Elizabeta vidjela Mariju kako dolazi, obradovala se i zahvalila joj jer je odgovorila s da na navještaj anđela. Zaista, u Marijinoj utrobi je Isus. Elizabeta više nije mlada i treba joj pomoći. Zato Marija ostaje kod nje pomoći joj u kućanskim poslovima. U Evanđelju po Luki Elizabeta govori Mariji: blagoslovljena, to jest sretna, ona koja je povjerovala u ispunjenje onoga što joj je Gospodin rekao. To jest, povjerovala je u obećanje da će postati Isusova majka. Da, istina je, vjerovanje u Isusove riječi, to jest u Božje riječi, čini nas sretnima. Margareta iz Svete Zemlje nam priča: kada sam imala 5 godina, često sam se igrala vani u našem kvartu. Neka djeca su me međutim vrijeđala. Jedan dan, jedan dječak me posebno nije prestao vrijeđati. Vratila sam se kući plačući. Bila sam jako ljuta i rekla sam mami: nikad se više neću igrati s tom djecom. Mama mi je rekla: obriši suze, izađi van, potraži ovu djecu i pozovi ih u našu kuću. Učinila sam to nadvladavši svoj bijes. Kad su djeca stigla, moja mama je svakome dala okrugli, svježe pečeni arapski kruh. Kakav miris! Oni su otišli kući s ovim kruhom i njihovi roditelji zaprepašteni. Željeli su upoznati te ljubazne susjede. Da, to je upravo tako.